Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Nevrijeme koje je zahvatilo Sloveniju približava se Hrvatskoj uz najavu mogućih poplava. Poplave su već prouzročile ozbiljne probleme u Sloveniji s dramatičnim prizorima spašavanja ljudi iz potopljenih kuća i vozila. Hrvatska civilna zaštita izdala je ključne smjernice za sigurnost tijekom poplava. Ako se nalazite u svom domu, bitno je pratiti vijesti na radiju i televiziji. Premjestite važne stvari na viša mjesta kako biste ih zaštitili od poplave. Također, mudro koristite svoje zalihe za hitne situacije te izbjegavajte konzumaciju vode iz vodovoda ili drugih izvora jer postoji opasnost od onečišćenja. U slučaju da nadležne službe nalože hitnu evakuaciju, odmah postupite prema njihovim uputama, slijedite preporučene rute evakuacije. Ukoliko ste na otvorenom prostoru tijekom poplave, nastojte se udaljiti od područja koja su ugrožena poplavama, ako je to moguće. Tražite povišene lokacije i tamo ostanite dok ne stigne pomoć. Izbjegavajte hodanje kroz poplavne vode. Ako ste u automobilu i ne možete se sigurno kretati, napustite vozilo i potražite visoku točku za sklonište, upozoravaju iz civilne zaštite. Grad Zagreb naveliko se još od jučer priprema za novu oluju koja je u ovim trenucima već zahvatila i Zagreb. Evo što je rekao prvi čovjek Zagrebačke civilne zaštite i zamjenik gradonačelnika Luka Korlajt nakon sastanka stožera civilne zaštite. Moram reći da će nadolazeće nevrijeme prema onome što dobivamo od Državnog hidrometeorološkog zavoda biti drukčije od prethodnog, u smislu da neće biti toliko jaki vjetar koliko će biti jake oborine i visoki vodeni val. U tom smislu su u najvećoj pripravnosti upravo vodoopskrba i odvodnja sa svojih 18 interventnih ekipa i Hrvatske vode, s kojima smo također stupili u kontakt, koji se brinu o vodotoku rijeke Save, prije svega i o teretnom kanalu, čije 4 interventne ekipe su na terenu. Grad Zagreb ima tu, da tako kažem, prednost ili sreću da ima oteretni kanal, pa kad plimni val naraste, a očekivanje je da će plimni val u popodnevnim satima doći čak na 3700 kubika u sekundi, dakle protok će biti čak 3700 kubika u sekundi rijeke Save, da će se onda, dakle, preliti u oteretni kanal Sava Odra i na taj način apsorbirati ta ogromna bujica koja dolazi. Isto tako svi slivnici po gradu su pregledani i očišćeni i apsorpcija sustava oborinske odvodnje je značajno povećana. Prenosim i upozorenje javne vatrogasne postrojbe da se ne ide u vodu ukoliko, dakle, osobnim automobilom ili osobno ukoliko je ona dublja od 25 cm ili ako se ne može procijeniti kolika je. Sada je povećanim brojem djelatnika, dakle, operativni komunikacijski centar 112 spreman. Osim 112, pozivam građane da zovu i brojeve 192, 193 i 194. Ali isto tako molim građane da procijene što je najvažnije, dakle da nekako prioritiziraju, da prvo prijavljuju životnu ugrozu ili veliku materijalnu ugrozu, a da onda možda malo pričekaju dok se nevrijeme smiri i da onda tek prijavljuju sve one ostale stvari koje su manje opasne. Iako je Zagreb već zahvatila nova oluja, zagrebački OPG-ovci još uvijek zbrajaju štetu one srpanjske koja je poharala Zagreb. Vlada je obećala dati milijune poljoprivrednicima za oštećene nasade i infrastrukturu. Mizeran iznos, ali ipak nekakav. No zagrebački OPG-ovci na bilo kakvu naknadu štete ne mogu računati jer je uvjet proglašena elementarna nepogoda. Izvjesno je da to Zagreb neće moći jer teško da će šteta premašiti 20% zagrebačkog proračuna. No ipak će se pronaći način da se pomogne i OPG-ovcima, poručili su iz grada. Gradonačelnik je obećao da će zagrebačkim OPG-ovcima bez obzira na sve pomoći, ali ne i kako. Hoće, znači, i ono što moram uvijek stalno napominjati, da mi proglasimo elementarnu nepogodu, pomoć koju bi građani tako dobili po zakonu bi bila minimalna. A o koliko i kako se pomoći mogu nadati, gradonačelnik odgovara.
tako da ćemo iskoristiti sve što možemo, a do granica od de minimis potpora da im pomognemo. Jer znači postoje određene ograničenja prema EU pravilima koliko možemo pomoći poljoprivrednicima, pa čak i nakon što su nastale ovakve štete i do onih nekakvih granica koliko možemo pomoći, ćemo itekako pomoći. I rekao sam da što se tiče proračuna da nećemo štediti. A mi se nadamo da će pomoć stići što prije, jer je OPG-ovcima pomoć neophodna, jer štetu sami ne mogu sanirati. Gradska delegacija predvođena gradonačelnikom Tomaševićem tradicionalno je uoči Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja obišla groblje Mirogoj i na nekoliko lokacija poput Zida Boli i križa u Aleji hrvatskih branitelja zapalila svijeće i položila vijence. Evo danas smo uoči sutrašnjeg Dana pobjede, Dana domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja ovdje u Zagrebu na Zagrebačkom Mirogoju. Došli sa predstavnicima zagrebačkih udruga branitelja, udruga obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, kako bi se poklonili žrtvama. Prije svega kako bi izrazio zahvalnost hrvatskim braniteljima, a posebice kažem iz pijeteta prema poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima u domovinskom ratu. Ono što znamo, sutra je centralna proslava u Kninu, tako da ću ja isto tako sa delegacijom biti tamo. I evo, još jednom, ovo je dan da se u Zagrebu ovdje na Mirogoju sa zagrebačkim udrugama sutra u Kninu prisjetimo prije svega poginulih i nestalih hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu. A dok u Kninu traju pripreme za obilježavanje Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana hrvatskih branitelja, kojima se zapravo slavi vojno-redarstvena akcija Oluja, nakon koje je s para karte izbrisana paradržava Republika Srpska Krajina, a okupirani teritorij vraćen Hrvatskoj, na središnjem Zagrebačkom trgu se prosvjedovalo. Ponovno se, kao i ranijih godina, okupilo nekoliko aktivista iz nekoliko ljevičarskih udruga koji su željeli ukazati, kako kažu, na sve žrtve Oluje. Traže procesuiranje svih ratnih zločina, pa i onih koje je navodno počinila i hrvatska vojska. Evo što su rekli, što smo ih pitali i što su rekli Zagrepčani koji su se i ove godine zgražavali nad prosvjedom. Nekoliko prosvjednika iz nekoliko ljevičarskih udruga i ove se godine Dan uoči Oluje okupilo na središnjem gradskom trgu uz poruku: danas održavamo antiratnu akciju pod nazivom Zločini u Oluji su odgovornost svih nas. U znak sjećanja na naše sugrađanke i sugrađane, državljane ove zemlje, ubijene i protjerane za vrijeme i nakon vojne operacije Oluja. Traže, kažu, procesuiranje zločina nad srpskim civilima. Suočavanje društva s Olujom treba biti utemeljeno na utvrđivanju činjenica o počinjenim ratnim zločinima i politici etničkog čišćenja. Samo jedino je suočavanje garancija da se povijest neće ponavljati. Naravno, bilo je mjesta i vremena i za pitanja, pa smo pitali. Govorili ste na početku o relativizaciji zločina. Ne relativizirate li vi ovdje i krivnju i sve, neki stranac koji ovdje dođe, koji možda ne zna povijest, svega bi mislio da smo mi možda bili u tom ratu agresori, da su se Srbi branili, a mi smo njih napadali. Jer tako ispada prema vašim porukama mnogih, čak i nekih mojih kolega i nekih političara. Ja mislim da ne ispada tako po našim porukama. A tražite li to od njihove strane? Mislim, šta se oni sve radili? Mi tražimo od svoje. Pa nadalje, Srebrenica, Vukovara, od Škabrnje. Mi tražimo od svoje vlade onaj dio koji spada u odgovornost naše vlade. Aktivistice i aktivistkinje iz Srbije traže odgovornost od svoje vlade. Dobro, ali ta vlada je ipak puno odgovornija od naše vlade. Mi smo se ipak u ovom ratu branili, ako se ja ne varam. Ovom akcijom mi samo tražimo da država dosljedno utvrdi sve činjenice o zločinima koji su počinjeni ovdje. Iako je većina Zagrepčana na odmoru, a centrom grada uglavnom šetaju turisti, onima koji su prosvjed i vidjeli, nije se baš svidio. Čim sam ovo vidio, odmah mi je sinilo da nešto ovdje ne štima, da ovdje nešto valja, ne valja. Ne sviđa mi se ovakva poruka, ovakvog načina iskazivanja protesta. Dan uoči Oluje. Pa upravo provokacija, generalno provokacija. Kada to vidim, gadinice. Oluja je
koja je oslobodila Hrvatsku državu. Ako im nije dobra Hrvatska, nek se maknaju, nek ideju na bolje mjesto. Kada to vidim, odmah mi se gadi. To stavite na televiziji, neka vide i ovaj naša vlada, oni ne rade kako treba. Sram mi bilo da to dozvoljavaju ovdje. Do 1. rujna trebao bi se postići dogovor između države, Grada Zagreba i Zagrebačke nadbiskupije, kojim bi se riješili imovinsko-pravni odnosi oko zemljišta u Maksimiru, čime bi se ostvarile pretpostavke za gradnju novog nacionalnog stadiona u Maksimiru. Tako pišu mediji. Gradonačelnik Tomašević kaže da detalje ne može još otkrivati, no zanimljiva je informacija da bi Kaptol u zamjenu za zemljište u Maksimiru mogao dobiti čak 11 gradskih lokacija za gradnju crkava. A upravo je Tomašević kao aktivist prije nekoliko godina bio najistaknutiji u borbi protiv gradnje crkve na Savici. Mediji pišu da je sa Zagrebačkom nadbiskupijom dogovoreno 11 lokacija na kojima bi se mogle graditi nove crkve. Gradonačelnika smo, s obzirom na njegove prosvjede protiv gradnje crkve na Sveticama, upitali odgovara li mu takav dogovor. Sad na točku koje epizode mislite? Objasnio je postupak koji Zagrebačka nadbiskupija i vlada Republike Hrvatske dogovaraju kako bi grad Zagreb mogao napokon raspolagati sa svojom imovinom. Iako je grad Zagreb vlasnik, postoji postupak, postoje zabilježbe u zemljišnim knjigama vezano za postupak povrata koji crkva, odnosno Zagrebačka nadbiskupija, vodi protiv države. Jer je država ta koja bi trebala obeštetiti Zagrebačku nadbiskupiju, a ne grad Zagreb. U tom smislu prvenstveno je vlada RH ta koja razgovara sa Zagrebačkom nadbiskupijom kako bi se to obeštećenje moglo dogoditi, a grad Zagreb je primarno taj koji razgovara sa vladom kako da na kraju te zabilježbe se maknu i kako da grad Zagreb može raspolagati sa tom svojom imovinom. Dok ne bude čisto vlasništvo, ne može doći do nikakve investicije u Maksimirski stadion. Znači, to je nulta točka za bilo što drugo. Naglasio je da se radi o lokacijama koje su u generalnom urbanističkom planu označene kao D8 zone, odnosno zone za javne i društvene, točnije vjerske sadržaje, te da bi grad Zagreb na nekim od tih zemljišta mogao i nešto zaraditi. I ukoliko na nekim od tih zemljišta se radi o privatnim vlasnicima, država će to zemljište kupiti i na taj način obeštetiti Zagrebačku nadbiskupiju i to bi se trebao biti dio jednog sporazuma kako bi se na kraju raščistilo vlasništvo. A što bi onda i grad mogu nešto zaraditi novaca, treba vama platiti to zemljište? Ne, znači samo ukoliko je negdje grad suvlasnik zemljišta, onda država treba obeštetiti grad Zagreb. Međutim, primarno kažem, u većini slučajeva se radi o privatnim vlasnicima, koji ništa drugo ni ne mogu tamo graditi po GUP-u nego vjerski objekti, što očito da privatni građani ne mogu raditi. Gradonačelnik je istaknuo da o detaljima sporazuma još ne može govoriti. No, grad Zagreb neće imati nikakav dodatni financijski teret. Njega će grad imati tek kasnije kad se krene u izgradnju samog stadiona. Sramite se, zeleni gradonačelniče. Tako je svoju objavu na Facebooku započeo Renato Petek, dodajući da odvojeno prikupljanje otpada u Zagrebu pod Možemo gradskom garniturom stagnira. Ustvrdio je da je grad Zagreb prošle godine zabilježio pad od 28%, a prosječna stopa diljem Hrvatske raste. Evo kako mu je odgovorio Tomašević. Nije istina, znači kao prvo zlonamjerno se interpretira izvješće ministarstva. Gradonačelnik upozorava da se ne radi o padu prikupljanja, već o promijenjenoj metodologiji računanja stope prikupljenog odvojenog otpada. 2021. godine kako se uopće računa razdvajanje otpada, zato što se prije u to uračunavao i otpad koji je razdvojen na zelenim otocima, kojih u gradu Zagrebu ima jako puno, kao što znate. Međutim, 2021. godine više taj otpad ne ulazi u računicu razdvojenog otpada. I zbog toga se promijenila metodologija. Međutim, i po toj novoj metodologiji nije došlo do smanjenja odvajanja u gradu Zagrebu, nego do blagog povećanja sa 27 na 28%. Međutim, ono što je ključno je da je novi model
odvoza pa i naplate odvoza otpada stupi na snagu tek krajem 2021. godine, odnosno u listopadu. Znači pravi efekti tog odvoza, tog novog modela se vide u ovoj godini. Gradonačelnik je ustvrdio da je tako u prvih 6 mjeseci 2023. godine u usporedbi s istim razdobljem lani u Zagrebu prikupljeno 22,5% miješanog komunalnog otpada manje. S druge strane, povećala se količina prikupljenih reciklanata. Tako da to potpuno zlonamjerno i nevjerojatno da uopće neko širi takve neistine. Radovi u Glini su u punom jeku. Tamo je danas potpredsjednik Vlade i ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Branko Bačić obišao gradilišta zamjenskih obiteljskih kuća i organizirane konstrukcijske obnove stambenih zgrada. Kuće bi trebale biti potpuno dovršene do kraja rujna, dok bi zgrade trebale proći kroz sveobuhvatan proces obnove unutar 270 dana. Inače, da podsjetimo, govorimo o obnovi od potresa iz 2020. godine. Sada smo debelo u drugoj polovici 2023. Svi su, čini se, zadovoljni tijekom obnove u Glini. 1000% je se ubrzalo kako je ministar održavao sa nama izvođačima sastanke, dogovaramo da svako svoj dio polovića dobrava. Mi ćemo nastaviti ovim intenzitetom. S dobrim izvođačima nema problema, a gospodin Bioza će dan od njih svakako. Evo ja tu nikakve zamjerke nemam, znači nikakvih problema nije bilo. Jednostavno vremenski uvjeti nisu dozvoljavali da idu radovi dalje. A kad je vrijeme svoje dozvolilo, ta kuća je za nepuni mjesec dana pod krovom bila. Tako da jednostavno izvođaču radova nikakve zamjerke nemam. No stop je tu dolazio nadgledao radove, bilo koja greška da se uočila, odmah se otklanjala. Tako da evo isto u Petrinji, u ministarstvu, gdje god je šta bilo trebalo, bilo koja informacija, ja nikakav problem nisam imao, uopće niški. 36. je bio rok do kojeg smo mogli koristiti sredstva iz Fonda solidarnosti. Ta sredstva su uspješno potrošena za petrinjski potres. Od sredstava koja su bila na raspolaganju, Sisačko-moslavačka županija je za izgradnju utrošila 86,3 milijuna eura i s time smo vrlo zadovoljni. Na području Gline od posljedica potresa obnavljaju se 203 privatne kuće i zgrade. Ono što je za Glinu posebno za istaknuti, to je da se gradi 7 višestambenih zgrada, 4 su u visokoj fazi dovršenosti. Mislim da će one tijekom mjeseca rujna, krajem rujna biti dovršene. Zgrade su završene, radimo trenutno infrastrukturu oko samih zgrada i one bi trebali biti gotove. A preostale 3 koje smo prije 2 mjeseca uveli u radove, planiramo tijekom iduće godine također dovršiti. Ujedno, pored doma umirovljenika gradimo 74 drvene kuće koje su u izvođenju i koje bi trebali biti gotove također negdje do kraja rujna, početkom listopada, i koje će drvene kuće prije svega poslužiti za privremeni smještaj naših sugrađana koji su u kontejnerskom naselju dok se ne riješi njihov status, njihove kuće. Trenutno se nabavlja i oko 100 mobilnih drvenih kuća visoke energetske učinkovitosti. Ove kuće namijenjene su za smještaj stanovnika Gline, Petrinje i Siska, koji nisu u mogućnosti ostvariti pravo na obnovu. Svi će oni biti smješteni i mi ćemo nastojati svima njima osigurati kvalitetan, prikladan, primjeren smještaj. Na području Banovine još je 130 kontejnera iz kojih bi stanovnici trebali biti iseljeni do kraja rujna i smješteni u adekvatnije objekte. Rekli bismo napokon. Tomašević je obišao i radove na muzeju Prigorja u Sesvetama, koji je u obnovi vrijednoj pola milijuna eura. Poručio je da je to jedina muzejska institucija u najvećoj gradskoj četvrti, te najavio kako očekuje otvorenje obnovljenog muzeja u rujnu. Pogledajte kako napreduje obnova. Thank you.
I još nam je ostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će biti pretežno oblačno, povremeno s kišom, pljuskovima i grmljavinom, lokalno izraženijim, a moguće su obilne oborine. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i sjeverni, uz izraženije pljuskove na udare jak i olujan. Najviša dnevna temperatura zraka između 22 i 25, na večer i u noći nešto niža. Uz jačanje atmosferskih nestabilnosti koje su sa sobom donijele na oblačenje s mjestimično obilnijom kišom, a koje će do kraja dana zahvatiti veći dio zemlje, biometeorološke prilike će na području Hrvatske biti razmjerno nepomoljne. Pogledajmo i kakva će nam biti subota. U Zagrebu će biti umjereno do pretežno oblačno, povremeno kiša te pljuskovi s grmljavinom, češće u prvom dijelu dana te ponovno prema večeri. Vjetar slab do umjeren sjeverni, poslije podne u okretanju na jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka oko 17, najviša dnevna oko 23 Celzijeva stupnja. U ostatku zemlje je umjereno do pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu i pljuskove s grmljavinom, obilnije i izraženije u noći i u prvom dijelu dana. A lokalno je moguće i grmljavinsko nevrijeme, osobito u Dalmaciji. Sredinom dana i poslije podne na Jadranu i predjelima uz njega češća sunčana razdoblja, no i dalje ponegdje kiša i pljuskovi. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverni, lokalno i jak, poslije podne zapadni i jugozapadni. Na Jadranu podno Velebita u noći i ujutru bura, zatim umjeren i jak sjeverozapadnjak, a u Dalmaciji umjereno i jugo i južni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 14 do 19, na Jadranu od 18 do 23. Najviša dnevna uglavnom od 20 do 24, a na Jadranu između 24 i 28 Celzijevi stupnjeva. Biometeorološke prilike na području cijele zemlje bit će nepovoljne. Obilnija oborina i grmljavina tijekom noći utjecat će na dobar san, pa će kod mnogih ljudi tijekom dana biti prisutan pojačan umor. UV indeks će u većini zemlje biti nizak do umjeren. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje izdanje možete pogledati u 21 sat i 5 minuta. Stoga ostanite i dalje uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana i podjednako ugodan vikend koji je pred nama. Pa i bez obzira na vrijeme koje nas baš i neće poslužiti. Doviđenja.